Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici u 2023. godini. Iza nas je više od 1850 bujica, dugih 15 godina, 14 sezona i zapravo te brojke i dalje rastu. Mnogi sjajni gosti, uključujući i zadnje gosta u prošloj godini, gospodina Dejana Lovrena, pomogli su nam da ta gledanost ide i prema mlađim ljudima, što nam je posebno drago. Još jedan put svima onima kojima to nisam čestitao, čestitam Božić, onaj koji sam čestitao prije dva tjedna, čestitam i Sveta tri kralja, a u novoj godini želim mnogo uspjeha, sreće i zdravlja. Izuzetno zadovoljstvo nam je zbog zapravo sve siline velikih tema s kojima se ušlo u novu godinu pozdraviti jednog sjajnog čovjeka, zahvaljujući kojem također imamo dobru gledanost kada dođe u goste. Naprosto čovjek je svojedobno uređivao najjače novine, Slobodnu Dalmaciju, tada vrlo hrvatski orijentirane, bilježio rekordne naklade u gotovo nemogućim uvjetima i uz veliku konkurenciju. Bio je glavni urednik. Sada je kolumnist Hrvatskog tjednika, ugledni politički analitičar i publicist. Iz Splita nam je došao gospodin Josip Jović. Gospodine Joviću, hvala vam lijepa, sve vam najbolje u novoj godini. I ponavljam, hvala lijepa što ste došli iz Splita danas. Hvala lijepa, evo, dužan sam čestitati vam na uspjehu vaše emisije i programa ukupnog političkog ove televizije. I mislim, neću vas s time omalovažiti, mislim da vam što se tiče političkih emisija na drugim televizijama konkurencija i nije baš prejaka. Tako da vi otvarate teme koje ne otvaraju drugi i to je, mislim, vaš forte, vaša prednost u odnosu na sve druge televizije. Ja vam želim puno uspjeha u daljem radu. A što se mene tiče, ja ovako sjedeći za stolom vidim koliko je težak posao glumca kojega sam uvijek cijenio. Mislim, taj posao. Veliki kompliment i hvala. Posebno kad dolaze od čovjeka kod kojeg sam imao čast pisati neke svoje prve novinarske radove u tjedniku Panorama. Pa pozdravljamo ovom prilikom i tadašnjeg vlasnika, gospodina Žužula. Dobro, i ja ga pozdravljam. Ne. Eto tako. Idemo sad na naš uvodni prilog. Večeras ćemo se, dragi gledatelji, baviti velikim hrvatskim popuštanjem, sramoćenjem naših institucija, novim briselskim bratstvom i jedinstvom i nastavkom tog velikosrpskog imperializma, pored ostalih tema, naravno. Sada ćete vidjeti malo drukčiju reportažu kolegice Andreje Elene Barešić, koja je bila na božićnom domjenku Pupovčeva Srpskog narodnog vijeća na srpski pravoslavni Badnjak, gdje je, gle čuda, Andrej Plenković iz Lepca izvukao jedan novčić koji više nije kuna, nego je pola, kako bi rekli ovi gosti, a naročito mali Sloba Dačić, pola evra. Jugoslavensko-ljevi komentatori s pravom likuju. Pupovčev božićni dernek pod okriljem takozvanog Srpskog narodnog vijeća s vremenom je postao jedan od glavnih medijsko-političkih događaja u siječnju. Zadovoljstvo mi je bilo još jedan put sudjelovati na domjenku kojeg Srpsko narodno vijeće organizira uoči pravoslavnog Božića. Već tradicionalno izvlačenje novčića iz razlomljenog Lepca namješta se političarima od kojih Milorad Pupovac i njegova klika imaju koristi. Zahvaliti političkim predstavnicima Srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj na podršci, lojalnosti i iskrenom partnerstvu već 7. godinu. Ove godine kovanica od pola eura s likom Nikole Tesle prigodno pripala u voditelju briselske valute Andreju Plenkoviću. I dok se Plenković na Pupovčevom partiju u elitnom zagrebačkom hotelu šepurio s novčićem od 50 centi, građani Hrvatske s pravom i više nego ogorčeno negoduju zbog astronomskih poskupljenja koje je donijelo ukidanje nacionalne valute kune. Naš historijski i aktualni europski kontekst priznavanja i toleriranja različitosti
lijepo i jasno je ispisan na novčanicama eura koji su s prvim danom ove 2023. godine, koji je s prvim danom ove 2023. godine postao i nacionalnom hrvatskom valutom. Osim što otvoreno likuje zbog ukidanja hrvatske kune, Plenkovićev ključni koalicijski partner iskoristio je čak i uvođenje eura kako bi neizravno prozvao čelnika Domovinskog pokreta i gradonačelnika Vukovara zbog ukidanja agresorske ćirilice u gradu heroja. Na tim je novčanicama ime eura ispisano trima europskim pismima, latinicom, grčkim alfabetom i ćirilicom. Istom onom ćirilicom kojoj nigdje u Europi ne bi trebalo onemogućavati ravnopravnu upotrebu, a kamoli ga stigmatizirati. Ipak, glavna zvijezda Pupovčeva božićnog derneka bio je kontroverzni Vučićev ministar vanjskih poslova Ivica Dačić. Josip Runjanin je komponovao ili učestvovao u komponovanju hrvatske himne Lijepa naša, ali i srpske rodoljubive pesme Rado ide Srbinu vojnik. Ne tako davno, Dačić se otvoreno rugao Hrvatima zbog pada drona na hrvatski glavni grad. Naša politika je jasna, mi smo rušili NATO, mi oborili nevidljivog, a ovi Hrvati ne mogu ni ovaj dron da obore. Nisu ni za dron spremni, a kamoli za dom. Pozdrav HOS-a, za dom spremni napao je i Pupovac, prigodničarski, tijekom božićnog obraćanja Srbima. Naročito je važno da se utiša svaki za dom spremni, svako slavljanje ratnih zločinaca kao nacionalnih heroja. Pupovcu smeta kada Hrvati slave svoje heroje, koje on naziva ratnim zločincima. Ali mu ne smeta kada Srpska pravoslavna crkva daje odlikovanje četničkom vojvodi Vojislavu Šešelju ili kada Porfirije peva zloglasnom popu Đujiću. Dok šef SDSS-a i ključni koalicijski partner Plenkovićevog HDZ-a Milorad Pupovac proziva hrvatske generale i naziva ih ratnim zločincima kao donositelja mira i stabilne budućnosti, predstavlja Ivicu Dačića, lika koji je svojedobno javno hvalio ratnog zločinca, udbaškog ubojicu i pljačkaša okupiranog Vukovara Željka Ražnatovića Arkana. Obzirom na njegovu protivračnu biografiju i različite ocjene, on je nesumnjivo bio patriot. Nesuđeni Miloševićev nasljednik svojedobno je dobio nadimak Mali Sloba, a Andrej Plenković se s njim vrlo srdačno pozdravlja i druži, dok u svojim govorima kalkulantski ponavlja tezu o agresiji Miloševićevog režima na Republiku Hrvatsku, a zaboravlja da je miljenik istoga bio upravo Dačić. To opterećuje nas vrijeme agresije Miloševićevog režima na Hrvatsku. Slučajno ili ne, Mali Sloba se za dolazak u Zagreb odlučio baš na 80. obljetnicu smrti Nikole Tesle. Prije samo nekoliko godina u predvorju UN-a tijekom famozne njujorške izložbe o Jasenovcu, Dačić je prozivao čak i Plenkovića, ponavljajući velikosrpske laži i namećući kolektivnu krivnju hrvatskom narodu. U Jasenovcu je ustašku nagradu dobio Petar Brzica, zato što je u toku samo jedne noći, između 29. i 30. avgusta 1942. zaklao 1360 Srba. Treba znati da je među žrtvama ustaša i 91 član familije Nikole Tesle. Također, tragičan je podatak da je samo u Jasenovcu od ustaša stradalo 19.432 djece. Andrej Plenković olako prelazi preko velikosrpske propagande Maloga Slobe, ali je zato uživao slušajući ga kako se usred Zagreba ruga predsjedniku Hrvatske države. Kad bi neko sada sa strane gledao Ivica Dačić i Zoran Milanović, da ne poznaje nikoga, da li bi mogao tako lako da kaže ko je Hrvat, ko je Srbin? Svoju, kako Pupovac kaže, miroljubivu turneju, Dačić i Porfirije nastavili su odlaskom u takozvanu Republiku Srpsku, na proslavu protuustavnog dana Dodikove genocidne satrapije, gdje se Franju Tuđmana uspoređivalo s Antom Pavelićem, a Hrvate vrijeđalo da su pokatoličeni Srbi. Mir Božji i Hristos se rodio. Evo, dragi gledatelji, kad gledate neke druge televizije, izvještaje i kad vidite ovo, vjerujem kao da nisu svi novinari bili na istom događaju, ali ovo je bit.
što bi rekao Plenković, srž problema. Gospodine Joviću, vi ste suvremenik onih važnih događaja 90-ih i jedan od pozvanih ljudi koji mogu komentirati i Dačića i ukidanje kune i zašto Tuđman nije dao kunu i zapravo do kud smo došli sada i na ovaj način. Da vam je neko tada kada ste bili među prvim perima neovisnog novinarstva o nezavisnoj Hrvatskoj, koji je govorio da će Dačić biti donositelj mira i dolaziti kod nekog hrvatskog premijera, što biste mu rekli 90-ih godina? Pa šta ja znam, šta bi mu tada, mislim, naprosto o tome ne bi razmišljao kao o mogućnosti. Jer bi mi se to činilo kao jedan nemogući razvoj događaja, kao nemoguć scenarij. Mislim, hvala vam na ovim prilozima koje zaista nismo mogli vidjeti na drugim televizijama, niti u tisku, jer su oni izvlačili samo one pozitivne sekvence tog susreta. Hvala i ovoj Jeleni Barešić koju ja pratim isto tako, koja ima nešto od američkog stila novinarstva. Dakle, ona je direktna, zna provocirati, zna postaviti pitanje koje niko drugi ne se ne usuđuje postaviti. I doista zaslužuje i moje osobne čestitke. Sam ovaj prilog i sam događaj, sam događaj me koji sam gledao na hrvatskoj televiziji ispunio nelagodom. A ovo što sad vidim me ispunjava jezom. Mislim da to što se događa doista je čudno, čudesno zapravo. Tu imamo jednog Dačića koji je velikosrpski ekstremist, koji dolazi u srce Zagreba i koji govori o pomirenju nakon svega što je rekao. Opet na neki svoj način svojata Hrvatsku, čak i preko prezimena Milanovića, preko Nikole Tesle. Sam Pupovac pokazuje svoje licemjerno lice. On govori kako ne bi trebali slaviti ratne zločince. On pri tome misli samo na Hrvatsku zapravo, ali nikad ništa nije rekao protiv rehabilitacije, recimo Draže Mihajlovića u Srbiji. On govori također, kako to ovdje nismo vidjeli, ali jesmo na drugim televizijama, da ne bi trebalo komemoracije i sjećanja na događaje iz prošlosti koristiti u dnevno-političke svrhe, a niko ih ne koristi kao on. Niko toliko ne obilazi ta tobožnja stvarna i izmišljena stradanja srpskog naroda kao što su logori koji to nisu bili u Jastrebarskog i Sisku za djecu, kao što je Šaranova jama gdje oni održavaju mise, a da nitko nema u toj jami bačen. On svake godine i to uz potporu države u Srbu obilježava dan antifašističke borbe, koji to nije bio, nego je to bio čisti četnički ustanak kada je pobijeno možda tisuću Hrvata ili su protjerani, skidani s vlaka, svećenici nabijani u ražanj. I da se to i dan danas slavi, obilježava uz financijsku potporu hrvatske vlade, to je zaista nešto što je čudesno. Tu smo vidjeli i tog Porfirija koji je nedavno, ne tako davno, jer četničke pjesme je pjevao negdje u Kanadi, davno recimo, relativno. Ali on govori da granice nisu definitivne, da se granice mijenjaju i tako dalje. To je više nego jasna poruka. On također, njegova crkva, odlikuje Vojislava Šešelja. I sad, jednoj takvoj politici poklanjati takvu pažnju, to je meni doista, malo je reći, neprihvatljivo. Jednu je Plenković rekao dobru stvar, pomirba. Pomirba, da, ali na temelju istine. Međutim, on je tu istinu ograničio ili
ili na neki način eufemizirao govoreći samo o agresiji Miloševićeva režima na Hrvatsku. To je doista ograničavanje cijele istine na jedan samo mali segment, jer Milošević nije kreator velikosrpske politike. On je samo egzekutor velikosrpske politike. On je izvršitelj te politike koja se pripremala 150 godina. O srpskom svetu, o Velikoj Srbiji su sanjali Garašanin, Vuk Karadžić, Jovan Cvijić, Jovan Dulčić i tako dalje, najistaknutiji srpski i srbijanski političari. Da se razumijemo, treba razgovarati, treba sve uložiti napore za normalizaciju odnosa. Međutim, ovi derneci samo provociraju, oni samo otvaraju iznova rane. Dakle, o normalizaciji odnosa treba razgovarati u diplomatskim krugovima, za stolovima i tek kad se postigne dogovor oko toga ko je bio agresor, da se postigne dogovor oko ratne odštete, da se vrate otuđeni arhivi i kulturno blago, da se konačno prizna stvarna granica između Srbije i Hrvatske i da se otkriju imena ne nestalih, kao što se to opet eufemistički kaže, kao da ih je Dunav odnio, kao da ih je voda odnijela. Oni su ubijeni. Dakle, Hrvatska traži imena tih ljudi. I tek nakon eventualnog takvog sporazuma moguće su ovakve proslave, čak i s Pupovcem i s Dačićem, koji međutim nikada ni na kraj pameti neće priznati što se zapravo dogodilo 90. godina. Ne počinje ovo sve od Plenkovićeve vlade. Kontinuitet traje od Ive Sanadera, pa sjećamo se da je sam Aleksandar Vučić, dva puta dolazio u Hrvatsku sa velikim počastima, samo što mu nisu stavljali crveni tepih pod noge. Kao dolazio je kao pobjednik, triumfirao je, donosio je lažne dokumente i tako dalje. I opet se to sve skupa ponavlja. Sve to skupa, reći ću jednu grubu metaforu, podsjeća na gazdu, recimo, koji udari svog psa nogom, a taj pas opet dođe pred vrata, legne i moli. Pokazuje svoju poniznost. To je. Ono što je interesantno i tada, kada je Vučić dolazio, se koristio taj termin Miloševićeva agresija ili agresija Miloševićeg režima. Ja se sjećam bivše predsjednice koja je izbacivala termin velikosrpska agresija svojih govora. Mislim da je riječ bilo kada je došao on tamo negdje kod Siska gdje je već išao. Ili je ona imala skup u Sisku, nebitno. Uglavnom, Vučić je taj koji je inzistirao na izbjegavanju termina velikosrpska agresija i ovi, u navodnim znacima, naši ga poslušaju u tome. Da. S druge strane, čuli smo Dačića i u Vestinu kako govori oko nekih stvari se nikada nećemo složiti. Ali zamislite sad da recimo Macron... To je ta ključna stvar oko koje se nećemo složiti. Da Macron, gospodin Jović, da Macron kaže njemačkom predsjedniku ili kancelaru ili bivšoj kancelarki, da se nikad neće složiti oko toga da je Hitler napao Francusku. Da. Pa, kakva bi to bila reakcija? Kako uopće može pas na pamet to tolerirati, Dačiću? I poslije drugog svjetskog rata i dan danas to bi bio razlog za potpuni prekid međusobnih odnosa. Međutim, to kod nas očito nije slučaj. Taj termin velikosrpska agresija, čak mi je i to eufemizam. Radi se prava istina, prava definicija, da je to bila agresija države Srbije i pobunjenih Srba u Hrvatskoj i naravno jugoslavenske armije, takozvane, na Hrvatsku. To bi bila prava definicija. I dakle, ta agresija Miloševićevog režima nije počela s Miloševićem. Ona je, dakle, kao što sam prije rekao, počela puno prije i nastavlja se do dan danas i nakon Miloševićeve smrti kroz različite forme i kroz različite prijetnje. Mislim,
to nakon svega ovoga što smo ovdje vidjeli, nakon tih pustih kleveta, uvreda, prijetnji zapravo, primati na tako jednom visokom razini taj vrh srbijanske i srpske politike u Hrvatskoj, meni je to stvarno izvan svake pameti i to mi je uvredljivo. Nije samo za mene uvredljivo, nego je uvredljivo za veliki dio našeg naroda. I ono što naša politika ne uvažava, to su osjećaji tog naroda. Ti možeš imati i najbolje namjere, ali ti moraš računati na to kako se tvoji potezi, tvoje odluke, tvoje geste i tako dalje primaju u narodu na čelu kojega se nalaziš. Međutim, mislim da postoji potpuna jedna ignorancija nacionalnih osjećaja. I to je također nešto što o čemu bi jedna odgovorna politika morala voditi računa puno. Pupovac je s ponosom govorio o euru kao, on kaže, nacionalnoj novoj valuti. Zapravo je to na neki način shvaćeno kao nastavak likovanja Puhovskog i sličnih, a zapravo je Puhovski u ime svih njih rekao istinu da su se riješili ustaške valute i to je njima bilo najvažnije. Ljudi sad vide naravno kako je sve poskupjelo i kako ih je Plenković ponovo svjesno prevario. Ali s treće strane, htio bih vas kao čovjeka koji je poznavao doktora Tuđmana pitati, jer oni manipuliraju s time Kapulica i slični. Tuđman jest bio za europsku Hrvatsku, ali upravo onu europsku Hrvatsku koja je okrenuta Beču, a ne Beogradu. I s druge strane, bili Tuđman ikada, a poznavali ste ga, pustio kunu? Ja vjerujem da ne bi. Ja vjerujem da ne bi zato što je kuna bila jak simbol hrvatske državnosti. A njemu je bilo jako stalo do simbola, jer zapravo država se i gradi na simbolima, ako hoćete i na mitovima, ili na povijesnim mitovima. Bez toga teško da bi jedna država zapravo opstala i da bi mogla graditi svoj identitet. Ja. Što se tiče eura, ako ćemo i o tome nešto kazati, uvođenje eura ima svoju ekonomsku dimenziju i svoju političku dimenziju i svoju emocionalnu dimenziju. Nas uvjeravaju kako će uvođenje eura dovesti do gospodarske stabilnosti, do gospodarskog napretka, maltene do procvata gospodarstva, što su čiste iluzije. Euro je samo jedna obračunska jedinica, samo jedan novac, a uspjeh gospodarstva ne ovisi o tome. Pa mi, Crna Gora isto ima euro, ima ga i Kosovo, jel? To ljudi naši ne znaju. Imat će recimo turizam, će možda imati eventualno neke koristi. Govore da će se snižavati kamate. To je veliko sad pitanje, to ćemo tek vidjeti. Ne znam zašto bi se snižavale kamate. Kako su se i cijene snižavale? Kako su se i cijene snižavale ili ostale stabilne. Najgora posljedica eura, koji najviše odgovara zapravo stranim trgovcima i stranim bankama koji su i onako u velikoj mjeri infiltrirani u naš gospodarski prostor. Ali najteža je posljedica zapravo da Hrvatska gubi svoj monetarni suverenitet. A monetarna vlast, kao što znamo iz teorije, je jedna od četiri ključna poluge suvereniteta svake države. Tako da, čitajući Ustav, njegovu početnu definiciju da je hrvatski suverenitet nedjeljiv, neotuđiv i neprenosiv, djeluje pomalo ironično. Tako da sam ja u jednom svom tekstu zapravo predložio da se ta definicija mijenja, jer djeluje ovako ironično i izaziva podsmijeh i nije točna. To je dakle, stane, možemo onda temeljem vaših riječi zaključiti da je i to donošenje eura možda onda protuustavno.
Ali da je Ustav smiješan. Mislim da je o uvođenju eura moralo se pitati narod. Moralo se na referendumu izići s pitanjem želite li uvođenje eura ili ne. A ne samo narod. Pazite, vi ste baš u ovoj televiziji imali nekoliko razgovora sa istaknutim ekonomistima, monetaristima, poput Drage Jokovčevića, Ivana Lovrinovića i tako dalje, koji su bili vrlo skeptični prema uvođenju eura. Međutim, vi nikada njih niste mogli vidjeti na hrvatskoj televiziji u nekoj polemičkoj emisiji gdje se razmjenjuju različita mišljenja, različiti stavovi i tako dalje. Dakle, sve se pretvorilo u jednu kampanju, u jedno moraš bez suvišnog razmišljanja. Zašto sad pobalo nervozno vlada reagira na ovo povećanje cijena? Zato što u tom povećanju cijena pada u sjenu zapravo taj po njihovom doživljaju jedan epohalni događaj kao što je uvođenje eura. Osim toga, nakon ovog porasta cijena može se očekivati vrlo visoka razina inflacije. Dakle, kao jedan poseban impuls za inflaciju, a to će biti jedan podatak koji će biti vrlo neugodan za vlast. Jeli, oni će morati opravdavati to. Eto, to je... S druge strane, kad sve to gledamo, dolazimo i do pitanja takozvane medijske pete kolone. Dolazimo do pitanja ljudi, vi kažete ovdje da oni koji su imali neku kritiku opravdanu, znanstvenu, pragmatično na kraju krajeva protiv eura, nisu mogli doći u mainstream. S treće strane vidimo da nam isti ovi koji dolaze kod Pupovca na domjenak kupuju medije i nameću taj defetizam koji onda nestane na mjesec dana kada Hrvatska igra na svjetskom nogometnom prvenstvu i pobjedi. Vidite, postoji ta, što sam spomenuo u početku, psihološka ili emocionalna dimenzija uvođenja eura. Recimo, neki se raduju što nestaje kuna jer će nestati kao ustaški novac. Međutim, to su oni isti koji u svemu vide ustaše u Hrvatskoj. Na svakom koraku oni otkriju nešto ustaško. Jeli? Bio to dom spremni, bio grb sa bijelim poljem, bio naziv novčane jedinice, bilo ljepali si kad se pjeva i tako dalje. Dakle, njima to treba zapravo kao jedan mehanizam diskreditacije same države. Ako oni, pazite, niko nije kao oni, kao ta vrsta ljudi koji svemu vide ustaške simbole, doprinio reafirmaciji ustaškog režima i NDH kao oni. Zašto? Zato ako je njima ova današnja Hrvatska isto što i NDH, onda ni taj NDH nije bio tako loš i tako nedemokratski kao oni, što oni hoće kazati. Mediji u Hrvatskoj su naravno posebna priča. Posebna priča, ona su velikim dijelom u stranom vlasništvu koji promiču svoju ideologiju. Nijedan medij nije nezavisan. To je velika laž. Oni odgovaraju interesima i ideologijama svojih vlasnika. A kao što vidimo, oni su izvan Hrvatske. To je obično neka jugoslavensko-globalistička struja. Postoji veliki monopoli koji su protuzakoniti. Recimo, Hanza Media drži preko 40, što je izravno protuzakonito. A i ovi središnji mediji u njima dominiraju. Dominira čitava jedna skupina novinara, kolumnista, književnika i tako dalje, koja više ne krije mržnju prema Hrvatskoj. Otvorenu mržnju prema Hrvatskoj. U početku se govorilo kako je to prema Igoru Mandiću promašen, pogrešan program, projekt i tako dalje. A danas se već došlo do toga da neki od njih otvoreno traže poništenje ili uništenje, čak ja doslovno citiram, ja ne izmišljam to, ne pretjerujem, uništenje Hrvatske kao države. I psuju Hrvatsku. Naravno. Doslovce. Psovanje inače je postalo stilski trend danas u modernom novinarstvu. I mislim, to je jedna frapantna činjenica.
Otkud zapravo ta mržnja? To mene proganja zapravo kako su se formirali ti stavovi. To nije kritika na račun države. Mi smo isto kritični. Jako i možda i previše kritični. Ali ovdje prevladava jedan nagon za uništenjem, jedan mrziteljski stav, jedna krajnja odbojnost prema ovoj državi, prema ovoj narodi. Ona se očituje u odbojnosti prema svim institucijama hrvatskog naroda i hrvatske države, kao što su recimo akademija, kao što je društvo književnika, kao što je HDZ, kao što je crkva, kao što su branitelji. A HDZ im sada pomaže u tome. Ovo je sada neki reformirani HDZ, recimo HDZ koji neizravno ili izravno financira takva glasila u kojima se promiče taj organski, protu-HDZ-ovski narativ u njegovom organskom smislu, u onome po čemu je on postao i zbog čega je postao. Tako da, da je na nevjerojatniji način vlada daje 4 milijuna kuna za jedan list Srpskog narodnog vijeća. I ovaj domjenak, pazite, on nije bio vjerski događaj, nego baš politički događaj. Na Badnjak. Smo zaboravili reći. Na Badnjak. Badnjak. A nije ga organizirala Pravoslavna crkva. I u Vestinu, elitno. Nego ga je organizirao Srpsko narodno vijeće kao političko. I u Vestinu, dakle, to je jedan znak dominacije. Jer dominacije Pupovac tamo triumfalno kaže neću zvati Milanovića. Pazite. Onda ga vrijeđa. Neću znati Milanovića, hoće reći ko je meni Milanović. U srcu Hrvatske. A dao mu ko predsjednik vlade prostorije u Preradovićevo. A to je sad, naravno. A to mu je hvala. Ovo govori o njegovom mentalnom sklopu. Dakle, on se tu osjeća superiorno. On je gazda. On je veći, on je gazda, on je veći. Ali kad treba, gospodine Joviću, to ćemo imati emisiju u srijedu. Kad treba biti i nečovjek i braniti neke neljudske stvari poput trgovine djecom, e onda ti mediji o kojima pričate ne govore recimo o ovoj trgovini dječicom iz Zambije. Ne govore da je nekakav transvestit išao kupiti dijete za novac, tamo ratno siroče. Ne žele poštovati zambijske zakone. Kamo sreće da im sudi zambijski sud. Tamo nije bilo potrebe za lustracijom. Da. Zamislite da je basist Tiho Orlić, koji je bio Thompsonov basist, ne daj Bože u aferi takvoj bio, bilo bi ga pune naslovice, ali basist Kekinovog hladnog piva nigdje. Pa naravno, u tim medijima koje spominjemo, vlada jedan izraziti selektivni pristup stvarnosti. Tako da oni uvijek napadaju i omalovažavaju ljude koji nisu na njihovoj političkoj liniji. A uvijek će braniti ljude, bez obzira šta činili, koji jesu na njihovoj političkoj liniji. Tako da se taj pristup stvarnosti dogodio i ovaj put u slučaju ove djece, koji opet otvara čitav niz drugih pitanja. Osim tog medijskog pristupa, oni su danima zapravo objavljivali imena tih uhićenih u Zambiji u inicijalima. Nisu htjeli, a znali su, naravno, imali su sva ta imena. Druga stvar je jedna potpuna zbrka u našem pravosudnom sustavu. Dok, recimo, ministar unutarnjih poslova kaže da su posvojitelji imali hrvatske dokumente, dotle Centar za socijalnu skrb, koji je prvi u tom lancu davanja dozvola za posvojenje, kaže da nema o svemu tome pojma. Dakle, ko je dao te dokumente? Ko im je u Hrvatskoj izdao te dokumente? A tek sud u Zlataru i veze s Andre Benčić? U Zlataru. O tome ćemo... To ne znam, nisam se upuštao, ali sve skupa mi je jedna sjajna materija za jedan, recimo, triler koji bi mogao jedan dobar... Ali onda Havc ne daje za takve filmove, nego, recimo, daju 500.000 eura za film, i to ministrica Obuljen, to je 2017, ali sad se snima, o, pazite sad, gej partizanima. Ajde, napokon će nešto istine o tome izaći van, ali 500.000 eura. Da. Evo, ajmo sad biti pragmatični pa ne kažu da je populizam. 10 izvrsnih kuća na Banovini. Ali važnije je imati film o gej partizanima. Naravno, još je pokojni A.G. Matoš pisao o koterijama
u našoj kulturi. Dakle, to su uske grupe ljudi koje imaju monopol, koji jedne druge nagrađuju, jedne druge financiraju i jedne druge hvale u medijima. I to je jedan zatvoreni krug. Ja ću vam dati još jedan bolji primjer. Recimo, otac i sin Galić, Edvard Galić i njegov sin su napravili jedan rijetki film o Vukovaru, o tragediji Vukovara koji se zove Šesti autobus. Dakle, to je jedan autobus odveženih ljudi za koje se ne zna gdje su bačeni, gdje su pokopani. Njega također HAVC odbio financirati, pazite, a financira potpuno bezvrijedne filmove koje niko ne gleda, koji samo pričaju o homofobnim Hrvatima, o ksenofobiji u Hrvatskoj itd. Dakle, to su teme koje prolaze. A tema obrane Hrvatske, tema hrvatskog dostojanstva ne prolazi. Ili jedan drugi primjer. Direktor televizije, novi direktor, ovaj Šveb, u svom programu je istakao potrebu jednog optimističkog gledanja na stvarnost i isticanja heroja, recimo herojskih primjera, ne samo desperatosa i tako dalje. Istakao je obradu nacionalnih vrijednosti, kulturnih i tako dalje. I doživio je jednu organiziranu napad nekoliko ovih udruga, ravnatelja, producenata i tako dalje, koji se hrane iz tog HAVC-a zbog spominjanja nacionalne kulture. To je nešto što je njima strašno. I zašto sam vas to pitao? Evo, dobro ste baš rekli HRT. Onda imamo one tribine Maje Sever i slični gdje se govori takozvanim hrvatsko-srpskim jezikom i kad to sve skupa vidite i usporedite sa Dačićem koji govori o istom autoru hrvatske himne i srpske, kako kaže, rodoljubive pjesme Rado ide Srbinu vojnike, to su zapravo pokušaji ne stvaranja bratstva i jedinstva, nego pokušaj Srba da nam kažu da smo mi zapravo, što su nam rekli u Banja Luci, pokatoličeni Srbi. Tako nas vrijeđaju. Da, da. Pa pazite, i da govorimo istim jezikom. Velikosrpski projekt u Hrvatskoj bar nije uspio, zahvaljujući našoj obrani. Sad se oni pomalo vraćaju jugoslavenstvu kao jednoj zaobilaznoj maski preko koje sad žele afirmirati tu veliku Srbiju, kao što je bio slučaj u staroj Jugoslaviji koja je bila isto samo jedna oblanda za realizaciju velike Srbije. Isto tako je bilo i u novoj Jugoslaviji i tako dalje. I to je, dakle, to je ta stara strategija velikosrpske politike koju vidimo i danas, o kojoj mi možda previše govorimo. Umjesto zapravo da imamo jasne stavove i da kažemo pa šta je nama Srbija, to je jedna tamo zaostala zemlja. Ali znate šta, sad kad mi to pričamo... Ali, naravno, treba imati onaj ko treba imati spoznaju o tome što se tamo događa i što se tamo priprema, kakve prijetnje o tamo prijete koje nisu prestale. Mislim, i ono, zaboravili smo kazati zašto zapravo se dogodio ovaj domjenak. To je meni najvažnije pitanje i najzagonetnije pitanje. Jel mi ne bi o tome pričalo da se to nije dogodilo? Oni će reći mi stalno o Srbima. Prvo, to nije točno. Treba gledati njihove televizije. Da. Oni neprestano govore. Pa ja sam gledao jednu čirilicu. Milovi Marić je u 10 minuta spomenuo 50 puta riječ Ustaša. Ali pa nismo vi i ja doveli Dačića malog slobu u Zagreb. Tako je. Pa da ga nije Plenković doveo, mi bi sad pričali o Ljubičićima. Jer postoje neprestalne provokacije zapravo. I zašto se ovaj domjenak dogodio? Po mom sudu, ne znam. Nisam siguran. Ali čini mi se da, pazite, to takozvano otopljavanje odnosa, to je nastupilo kao sjećanj usred zime. Znate, usred zime odjednom neko hoće otopliti odnose Srba i Hrvata nakon svih kleveta, uvreda i tako dalje. Zašto se to događa? Srbiji to treba otopljavanje, jer znaju ipak da je Hrvatska tu negdje na putu prema Evropskoj uniji, prema kojoj oni jesu razumom, ali su srcem uvijek u Moskvi. Jeli? Razumom su jer to donosi ipak određene benefite. Možda
se radi i o tome da žele primiriti, recimo, hrvatske moguće reakcije na ono što oni planiraju u odnosu na Bosnu i u odnosu na Kosovo. Vjerojatno postoji i neka briselska, recimo, strategija da se pomalo preko Hrvatske Srbija približi Evropskoj uniji, a da se udalji od Rusije. To je, naravno, račun bez krčmara unaprijed osuđen na neuspjeh. A Hrvatska se u svemu tome prema Briselu ponaša kao poslušnik, a u odnosu na Srbiju kao po starom refleksu kao podložnik, jeli, bez obzira šta oni o nama govori i šta nam namjeravaju. Jeli, to evo, kao da smo se dogovorili. Sad imamo još jedan prilog. Da. Imamo prilog koji potvrđuje ovu tezu gospodina Jovića. Zapravo ćete sad vidjeti, dragi gledatelji, kako je to kod slijepaca. Ne govorimo svima, ali o mnogima govorim. Znači, prvo dođe Porfirije u Zagreb s Dačićem širiti mir. Širiti, kao što je rekao gospodin Jović, kako se rekli, sjećanj? Sjećanj usred zime. Sjećanj usred zime. Ali prođu dva dana. Topli sjećan usred zima. I je topli. Da, je topli. Zato odu oni u hladno okupirano, kako kažu, istočno Sarajevo. Ja znam da je jedno Sarajevo. Prije toga u Banja Luku. Tamo ponovo Hrvati pobili pola miliona u Jasenovcu srpske nejači. Tuđmana uspoređuju s Antom Pavelićem. Nazivaju nas po katoličanim Srbima. Vrijeđaju. Prijete odcjepljivanjem. Dodjeljuju odlikovanja Putinu. Kao da u Zagrebu nije bilo riječ o nekom miru. Tamo su bile, dakle, i Porfirije i Dačić. Mi smo izabrali izjave zapravo Milorada Dodika, ključnog satrapa, jer s njim su se grlili i ljubili po Zagrebu neki. A Josip Jović je već malo prije govorio o jednoj genezi koju će upravo sad ove ekstremističke izjave izgovorene danas na lažnom prazniku lažne tvorevine RS. Evo, tamo je to govorio Dodik. Pogledajte. I šta će biti danas kada sam kao predsjednik Vlade Republike Srpske na sugestiju mnogih u Republici Srpskoj udruženja, baš danas, u totalno delikatnim okolnostima i uslovima, dodijelio najviše odlikovanje Republike Srpske predsjedniku Ruske federacije, gospodinu Putinu. I danas kada govorim o tome ovdje, da je Republika Srpska ima pravo da računa na državu, jer smo mi te 9. januara 1992. godine formirali Republiku Srpsku da bude nezavisna država. Ponosan sam na generaciju političara i ekipu koja je stvorila Republiku Srpsku. Zašto ne može da Republika Srpska i Srbija budu jedno, ako je to jedan narod i ako taj narod to želi, ako taj narod plebiscitarno to podržava, ishodište tražimo u našoj istoriji, u našem stradanju. U veličini i veličanstvu ovog naroda, koji je te 18. godine, kada je sasvim prirodno bilo da napravi svoju veliku državu na prostoru Srbije, Bosne i Hercegovine, Dalmacije, Crne Gore, odlučio da slobodu da drugima, koji su na kraju tog vijeka otišli iz zajedničke zemlje, tvrdeći da su baš Srbi ti koji su najveći zločinci i kojima treba da se svete kroz različite oblike i na različite načine. Pobili su nas oni koji su samo decenijama prije bili dio našeg naroda. Kao što ste mogli da vidite, Jasenovac je otvorena živa rana našeg naroda. Jasenovac u kome je pobijeno preko 500.000 Srba. Evo, sada čujemo, pored ostalog, i od Dodika svojatanje Dalmacije kao srpske. Znači, ne samo tamo nekog Borjana, da, nego od Milorada Dodika, s kojim se ljubi Čolakov Dragan Čović, kojeg dočekuje Milanović, u krajnjoj liniji i Plenković, možemo vidjeti i na slici. Pa mislim, nek malo slušaju Josipa Jovića i ljude, Tuđmanove suvremenike, jer vi ste znali s kim imate posla. Hrvatska vojska je u konačnici došla do Banja Luke i da, šteta što je stala. Jer vidite šta rade. Ma,
ove naše emisije, naše stavove, vlast sigurno doživljava kao neki neprijateljski stav ili kao neku pretjeranu kritiku, ali mislim da ovo što mi govorimo je zapravo savjet, besplatan savjet vlastima. I bilo bi dobro da poslušaju zapravo što ljudi misle. Ovo što mi mislimo, mislim najmanje milijun ljudi u Hrvatskoj. To je dakle, o tome se mora voditi računa. Ovo što smo čuli od Milorada Dodiga ova dva dana, to je, pazite, to je krajnje opasno. I on ne govori na pamet. On je ovdje rekao da će se Srbija ujediniti sa Republikom Srpskom. To je njegov program i ja se bojim da će se to i dogoditi. Ko će reagirati na to? Hoće li Turska zaštititi? Hoće li se muslimani uopće pobuniti? Hrvati će ostati neutralni u tom slučaju. Ali onda su prešli Drinu. Imamo veliku Srbiju na par desetaka kilometara od Zagreba. Slažem se, ali pitanje je ko će to zaustaviti? Plenković sigurno neće. Imaju li Bošnjaci snage to? Ma nemaju. Nemaju. Hoće li se Turci umiješati? Bojim se da neće jer je njima važniji. Oni grade tvornice po Srbiji. Tako je. I njima je važniji odnos s Rusijom nego nekakvi muslimani tamo u Bosni i Hercegovini, bez obzira na oživljavanje neosmanizma na Balkanu. Tako, možda SAD, ali kako će se SAD uključiti? Vojno? Ili će pomagati kao što pomaže Ukrajini? Ili ne znam, zašto bi nam pomagali kad su Francuzi kupili, odnosno prodali Mistral i Srbima i Plenkoviću? I cijela ova igra mi nekako smrdi na francusku igru. Što vi kažete na to? Slažem se potpuno. Ili francuski ili neki ili usuglašen sa briselskim, recimo, stavovima. Jel, možda čak i američkim. Nisam siguran, ne mogu to točno... Američkim sigurno. Odakle dolazi, da. Gospodine Joviću, kad to gledamo, nije... Da, on ima, reflektira i na Dalmaciju, jel? To je, sad smo čuli Dodika koji svojata Dalmaciju. Tako je. I u poslanicama Srpske pravoslavne crkve. Ali, pazite, nije u svemu ovom... To je inače prešućeno. Nije nevažno, nije nedužno to bošnjačko vodstvo. Jer, kao što je rekao Silajđić, da će ta politika bošnjačka Hrvatima ogaditi Bosnu i Hercegovinu. Ja se bojim da se to i dogodilo. Nisu Hrvati i Čović stupili u nekakav savez sa Dodigom zato što ga vole, već zato što su primorani. Jer bošnjačka politika je potpuno destruktivna. Umjesto da grade dobre odnose s Hrvatima, odnose koji su kakva takva garancija održanja Bosne i Hercegovine, oni sve čine da ih uvrijede i kroz medije, i kroz politiku, i kroz taj izbor Komšića koji im je potpuno nevažan. Ne znam šta im znači da imaju još nekog Komšića u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, gdje se i onako donose odluke suglasnošću sva tri člana. Šta im znači taj Komšić, osim da izazovu i da uvrijede Hrvate, da izazovu njihovo generalno nepovjerenje prema sebi? Kako gledate na odabir Andreja Plenkovića koji je u Vestin došao sa Ivanom Ćelićem? To je malo ljudi primijetilo, zapravo neki su primijetili, ali nitko ne komentira. Gospodin liječnik, ali čovjek koji se sastaje sa Duginom, sad potpredsjednikom Ruske dume i sad veliki proukrajinski Plenković, kako bi se još više dodvorio Porfiriju koji humanitarnu pomoć šalje Kirilovom ogranku crkve u Ukrajinu, dolazi sa Ćelićem koji je zapravo vrlo blizak visokim dužnosnicima Kremlja. Plenković tu pokazuje da zapravo ono kada je galamio na oporbu, a bitku oko obuke ukrajinskih vojnika je zapravo sveo na osobni animozitet s Milanovićem, pa ću vas pitati za komentar tog rata, zapravo nije on baš tako veliki Ukrajinac kad ide s Ćelićem na domjenak. Pa što ne znam o tom Ćeliću, ne znam. Ne, čovjek je ovako pristojan, ali... Stvarno ne znam. Da, ali nije slučajan odabir. Ne mogu komentirati njegovu orijentaciju političku ili njegove interese neke. Tako da, a što se tiče Ukrajine, mislim da je zapravo ona na neki način u našim političkim prilikama kolateralna žrtva međusobnih sukoba dvojice ljudi na čelu države. Mislim da su te taštine otišle tako daleko da su oni
u stanju u te svoje taštine, u svoje dišpete, što bi mi rekli u Dalmaciji, utopiti i najveće nacionalne interese, pa i taj stav prema krizi, odnosno prema ratu i prema agresiji Rusije na Ukrajinu. Treba kazati da zapravo, da se opet vratimo malo na tu srpsku politiku, da oni i na toj terminološkoj razini ponavljaju ruski scenarij. Recimo, kao što Rusi govore o denacifikaciji Ukrajine, oni govore o denacifikaciji Balkana. Kao što Rusi govore o ruskom svijetu, Srbi govore o srpskom svijetu i tako dalje. Dakle, kao što Rusi negiraju postojanje Ukrajinaca, evo, kao vidjeli smo da Srbi negiraju praktički postojanje Hrvata. Njima su od Karadžića do danas i musliman, njima su zapravo svi Hrvati koji govore štokavicom Srbi. I to je frapantno da oni i dan danas ponavljaju te svoje zablude, te svoje mitove. To je, mislim, narod koji živi u mitovima. S njim nema sreće, jednostavno, ili bar jedan dio tog naroda, možda ne cijeli narod. Jer neki dan sam slušao na njihovoj nekoj televiziji onog Milana Paroškog, ako se sjećate, koji je rekao da svakoga ko... Hrvata kokera, ko te rabe. Svakog Hrvata, svakoga koji ne priznaje da je ovo Srbija tamo u Slavoniji, treba ga ubiti kao kera. On se tamo predstavlja kao istaknuti povjesničar. On, na primjer, kaže da je Ukrajina stara srpska zemlja. Pazite. Jedan drugi povjesničar kaže da je Isus bio Srbin i da je Biblija napisana na srpskom i da su Germani srpskog porekla. Govorili su za vrijeme prvenstva čak da su Brazilci talent nogometa dobili od Srba. Apsolutno, jer to je opasna mitologija. Ona nama djeluje smiješno, ali zapravo je vrlo opasna, jer oni se njima rukovode u svojoj praktičnoj politici, dnevnoj politici. Dajte da za kraj vidimo jedan kratak video. Jedan dio videa je, nažalost, iz Hrvatske. Da vidite tu suštinsku razliku. Kako se zapravo, svi mi znamo u Hrvatskoj kako slavimo Božić. Ja poštujem svakog ko slavi Božić kako god hoće. Ali neka to stvarno bude u miru, ljubavi. Mi kažemo radujte se narodi, a oni pjevaju srpskom rodu. Dakle, mi narodima. Onda ima tu još nekih razlika, ali kad vidite ovaj video... I ovdje su snimke od Kosova, Crne Gore do Hrvatske. Pa zaključite sami o čemu se radi. Je li ovo Božić? Mir Boži, Hristos se rodi. Bez upe Nikšićke. Ja najradije ne bih ništa komentirao, ali ona pjesma pa nabrajaju krajeve, neke vidjeli smo nekad prije i neke videe iz Mirkovaca kada također to pjevaju, dakle, u Hrvatskoj, pa nabrajaju opet i Dalmaciju i Knin i tako dalje. I kad sada vidimo Dodika, vidimo sve to i sve to razumijemo da oni to rade. Ali je li Plenković slijep pa ne vidi to ili je to dio neke politike koju mi ne razumijemo, gospodine Joviću? Pa, možda on ima i najbolje namjere, možda... On misli ovom politikom koju on naziva inkluzivnošću, zapravo uključiti taj srpski korpus u hrvatski nacionalni korpus, odnosno u hrvatsku državu,
kao jedan konstruktivan faktor. Vidjeli smo da on kao veliko postignuće, veliku zahvalnost izražava prema Pupovcu što ima s njim stabilne partnerske i koalicijske odnose, što je vjerojatno istina, ali to su sve kratkotrajne i računice, dakle trgovačke računice sa stanovišta Pupovca. Kažem, možda je stara izreka da put u pakao može biti poplaćan dobrim namjerama. Ja se bojim da se ovdje o tome radi, jer Pupovac zapravo sistematski inzistira na temi genocidnosti Hrvata, obilazeći te mjesta žrtava i tako dalje iz Drugog svjetskog rata, i na tezi o ugroženosti Srba kojima treba zaštita, i to zaštita Srbije. To i oni kažu da će uvijek biti uz Srbe, jer to iz Beograda poručuju. On radi sustavno na homogenizaciji i segregaciji Srba, Pupovac. I mislim da suradnja s takvom politikom nije plodonosna i ne vodi inkluzivnosti. I takvu politiku ne treba privilegirati i ohrabrivati, već deprivilegirati i okrenuti se, a ja sam siguran da u Hrvatskoj ima Srba koji imaju jedan drugačiji pristup prema Hrvatskoj i koji poštuju Hrvatsku kao svoju domovinu. To smo vidjeli i u Domovinskom ratu. Ima niz pojedinaca, ne možemo ih sad sve spomenuti. Vidimo inicijative za osnivanje Hrvatske pravoslavne crkve, što je isto jedna dobra inicijativa, i zanimljivo da se postavljaju administrativne prepreke osnivanju te vjerske zajednice, iako ona u legalizaciji, iako ona registraciji. Zašto tu ne sluša Zelenskog? Iako ona udovoljava svim zakonskim uvjetima za tu registraciju. Meni je nejasno zašto se to ne učini. Jel? Evo, mislim, Zelenski to radi, kad je već tako njegov veliki pristaša i prijatelj. To radi u Ukrajini. Zašto to ne može raditi Plenković u Hrvatskoj? To je isto jedna analogija. Rusi su žestoko protiv toga, jer naravno reflektiraju na Ukrajinu. Isto tako, forsiranje Srpske pravoslavne crkve je zapravo jedan oblik svojatanja Hrvatske ili dijela Hrvatske, jer tamo gdje je Srpska pravoslavna crkva, tamo je Srbija. To je njihov temeljni stav zapravo, jer Srpska crkva je državna crkva, kao što znamo. I zašto ne bi bila Hrvatska ako postoji Bugarska, Makedonska, Crnogorska i tako dalje. I Ukrajinska. I Ukrajinska na kraju krajeva. A vidimo iz ovog proslava, zapravo njihova crkva ne samo državna pravoslavna crkva, nego i militantna na neki način. Što se vidi na ovim pucanjima iz mitraljeza i prijetnjama, jel, tako dalje. Gospodine Joviću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Toleriraju mi probijanje termina, vjerojatno, jer je prva emisija. Bilo je izuzetno zanimljivo i ugodno razgovarati sa vama. Nadam se da ćete još koji puta doći u Bujicu. Hvala vam lijepa. Vrlo rado. Hvala vam lijepa. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. U srijedu je tema Bujice Zambija i zapravo vidjet ćete jednu emisiju na malo drukčiji način o svemu onome što se tamo događalo i o jednom velikom zlu koje pogađa više od 6 miliona djece diljem svijeta, to je trgovina djecom koju naravno svi osuđujemo. Doviđenja.